ne morate osobno dolaziti u poreznu upravu i čekati u redu. Putem sustava e-porezne možete koristiti elektroničke usluge porezne uprave. Jednostavno i brzo, u bilo koje vrijeme i iz bilo kojeg mjesta, bez troškova pristojbi i poštarina. Sve informacije dostupne su u e-poreznoj. Bolje biti na webu nego čekati u redu.